Dobro jutro. Bog vidimo. Bog živjeli. Jeste dobro? O, dobro jutro. Bog, dečki. Živjeli. Duran je. Hvala budi. Dobro. Dobro. Ide. Pomalo. Još jedno. Poštovanje, mi smo prije jutro. Ovo je gradonačelnik naš. Kolega, poštovanje. Ovo je Ivane, moj prijatelj. Poštovanje. Živjeli? Dobro. Idemo Govorimo na izložbi i još nismo uspjeli podići. Ste i digli, ne? Nismo ih digli još. Ste i ovako zaštitili. Tako su i dopremili iz Zagreba, pa i Cerovnije, Santivari, kakve strah. I to su za njegov 600. rođendan braća. Evo. Vrti se to, daj. Živjeli. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Živjeli neki. Ne prvi pa, nek ne bude. Zadnji. Pozdravljeni. Živjeli. Replika Čamca kao im je podudao. A tamo onaj gospodin samo Marija smeta. Otac smo ih vidali, pa su ovoga... Hvala lijepo. Dobro. Hvala lijepo. Sve dobro. Hvala vam. Ja čekam u starom pogledu. I poslije, da. Ali ti se napravi. Ali ti mali htjela. Evo ga. Evo ga, hvala lijepo. To je Hrvatska u malom. Ima indreska. I novi hrvatski predsjednik Milan Bandić. Dobro jutro svi. I odabrali smo pravu hrvatsku budućnost i pravi hrvatski put. Hvala vam i živjeli. I tebi jednu pusu. Evo ga Jure. Djevaj. Tvoja sestra pored vaše mame, a ja dajem... Sve u redu. Ines.